Dragi svi, veliki i mali, zovem se Manuela Vladić-Maštruko i autorica sam brojnih umjetničkih projekata za djecu i odrasle. Napisala sam i ilustrirala 13 slikovnica za djecu. Volim čitati, pisati, slikati i putovati. Naročito volim čitati putopise. Zanimljivo je da su mnoge putopise napisali pisci koji nisu često, a neki i nikad, napuštali svoju sobu. Snagom zamišljanja i maštanja opisali su daleke predjele, zanimljive likove i uzbudljive događaje. Kako se može putovati morem, ploviti na krilima mašte, odnosno u brodiću mašte, čuti ćete i vidjeti u mojoj slikovnici San o moru. San o moru. Moj san je san o moru, ploviti velikim brodovima i dalekim prostranstvima. Ponekad, pun nade i želje, podignem pogled prema nebu. Oblaci se pretvaraju u ribe i pozivaju: ulovi, ulovi nas! Tada sjednem u svoj čamčić i zaboravim sve brige, uputim se na more. Bacim udicu, valovi me ljuljuškaju kao dijete u koljevci. Sunce mi grije leđa, vjetar se poigrava mojom kosom i bradom. Svaki pravi morski vuk mora imati bradu, što je brada duža, veći je ugled moreplovca. Ima mornarsku majicu i kapetansku lulu, ali gdje je danas moja lula? Osvrćem se i tražim je po nevelikom čamcu. Vjetar zapuše i već me nosi prema pučini. Znam dugo tako sjediti i sanjariti. Zavrnem nogavice hlača i uronim stopala u morsku pjenu. Gledam kako promiču sjene bića koja žive u dubini. Katkada nebo je tako vedro, a more tako bistro, da mi pogled opire do samoga dna. Kakvih sve tu stvorenja ima, ribe, srdelice i pergice, lokardice i kovači, orade i trljice, arbuni, ovčice, inčuni, svima im znam imena. Na stijenama se nasadile spužve, moruzgve i vlasulje, a po dnu gmižu rakovi, puževi i skrivaju se školjke. Među morskom travom ugledao sam crvenu krestu, pjetao u moru. Ne, to je morski kokot, riba kokotić. Odjednom se nalazim na pravom brodu i plovim otvorenim morem. Oko mene prema pučini jezdi mnoštvo brodova. Na obzoru klizi golem preko oceanski brod. Za njim hitaju mali i veliki jedrenjaci. Vjetar snažno nadima njihova jedra, kao da želi pobijediti u utrci. Iz daljine, s otoka, stižu putnički brodovi, trube brodskim sirenama i dahću dim kroz dimnjake. Na njihovim palubama tiska se mnoštvo putnika, njihovih torba, vreća i košara. Pod pramcem broda našao sam veliku žičanu košaru, vršu za ribolov. Vršu valja spustiti na dno i pričekati što će more reći. Ponekad nas more velikodušno daruje, a ponekad valja biti strpljiv, čekati bolju sreću. Imao sam sreće, u moju se vršu ulovila lijepa ribica. Kad bih imao još veći brod, možda bi bilo i više sreće. Mogao bih uloviti i veće ribe, a možda i ne bih. Htjedoh ribicu ubaciti u lonac, no ona mi namigne i nestane u moru. U čudu se ogledavam oko sebe.
Zatekao sam se na velikom bijelom brodu. S visoke palube pogled se prostire na sve strane. Sunce svojim toplim zlatom obasjava i boji oblake, more i brodove. Vjetar je utihnuo, a svaki morski valić ima blještavu krunu. Zasljepljen i zadivljen sjajem, žmirkam na pramcu svojega novoga velikog broda. I tada mi se ukaže najveća riba na svijetu. Žurim po svoju mrežu za ribolov, a riba mi se smije. Nisi rekao moru hvala, reče i nestane ispod bljeskave površine. Ostao sam kratkih rukava, ali kako to da ribe govore i kako to moru treba reći hvala? Zlato se pretvara u rumen, sunce zalazi za otoke. Posljednjim zrakama zarumenio je cijeli kraj. I ja sam rumen, stapam se s morem i nebom. Promatram veliki jedrenjak koji odmara jedra. Njegovi obrisi svečano trepere usmiraju dana. Prilaze nam drugi brodići, bacaju sidra, pripremaju se za večernji počinak. Privezujem svoj čamčić za stijenu i prepuštam se ljepoti krajolika. Hvala ti more, hvala, tiho mrmljam. Zvijezde iskre na tamnom noćnom nebu. Na rubu hridi kao velika svijeća stražari svjetlost svjetionika. Palim veliki feral, svoju sviću i krećem u noćni ribolov. Svaki zamah vesla odjekuje u tihoj noći, svaki zaveslaj otkriva tajni život mora. Poput krijesnica bljeskaju planktoni. U svjetlosnim poljima skupljaju se radoznale ribice i plešu na svečanoj pozornici. Iznenada, iz dubina, do mene dopre raspjevani zov. Tajanstvena me pjesma obuzima i ja poželim zapjevati s morem. Zaranjam u tamno plavetnilo i ronim sve dublje i dublje u srce mora. Ususret mi dolaze plavetni kitovi. Nježno me gurkaju svojim velikim tijelima i dopuštaju da pjevam s njima. To je najveća pjesma na svijetu. Ponestane mi daha i žurim prema površini. Izranjam u bijelinu jutra. Čini se da ovdje vlada oseka. Među stijenama tek su malene lokvice, a pješčani sprudovi razotkrili su svoje staze. Nasukane zvjezdače zijevaju i rastežu svoje krakove. Rakovi kreću u prvu jutarnju šetnju, malo naprijed, malo natrag. Odnekud zapuše vjetar i more se budi, vraća se, preplavljuje pličinu. Sa stijena još sneni poletjeli su galebovi. I ja letim s galebovima. Dižemo se, spuštamo, kružimo i poniremo. Hvatamo nalet vjetra i potpuno mu se predajemo. Iz jutarnje sumaglice pod nama izranjaju otoci. Pomaljaju se brodovi. More se uzbuđeno mreška. Iznenada padam, spuštam se k moru, čujem kako galebovi radosno klikću. Kukuriko, kukuriko. Kukuriko, čudim se. Trljam oči i budim se iz sna. Pogledam prema prozoru i ugledam crvenu krestu. Pa to je moj kokotić Jurica. Jutarnja svjetlost obasjava moj dragi dom. Ah, voda u lavoru se ohladila, a pronašao sam i svoju lulu. Hvala ti more, hvala.
Nadam se da su vam priča i slike bili zanimljivi i da će vas potaknuti da i vi poletite nekamo na krilima mašte. Čitajte, sanjajte, pišite i rišite u sigurnosti svoga doma. Poštujmo propisane sigurnosne mjere i ostanimo doma.